Prvi koraci bit će adaptacija prostorija osnovne škole Isabeg Isaković, gdje djeca sa poteškoćama u razvoju ne bi smjela biti na listi čekanja. Sa tim stručnim radom koji mi zahtijevamo da ostane onakav kakav jeste u roku od 5 sati minimalno, dnevno, tražimo, bit će spremnija za poslije uključivanje u inkluziju, uključivanje u redovne škole, a poslije u život. Projekat će se realizirati u saradnji sa osnovnom školom Vladimir Nazor i sa Zavodom za rad sa djecom sa posebnim potrebama Mjedenica. Problem je i nedostatak adekvatno obrazovanih edukatora, kojih je ministarstvo ustupilo tek 10, iako je više od 100 djece uključeno u proces inkluzivnog obrazovanja. Ono što je predloženo za djecu iz predškolskog uzrasta jeste da nakon ovoga nekakvog tromjesečnog rješenja u skraćenoj nastavi, nastavi se rad po EDUS-ovom programu kroz centar Vladimir Nazor, a u sklopu škole Isabeg Isaković na Grbavici. Mi smo se opredijelili model koji bi bio najbrži i najlakši za realizovati, a to je da u svim tim centrima se registruje ova predškolski uzrast, znači da se registruje vrtić i da omogućimo ovoj djeci tog uzrasta da pohađaju ove module programa koji im nudi taj uzrast. Roditelji djece sa poteškoćama u razvoju naredne sedmice resorno Ministarstvo obrazovanja te Ministarstvo zdravstva predaće prijedlog trajnog rješenja obrazovanja djece sa poteškoćama u razvoju koji bi omogućio adekvatan obrazovni proces i u predškolskoj i školskoj fazi djece, ali adekvatno obrazovanje nastavnog kadra.